Mekanski mušici, oni su govorili, nema ništa nego ovaj dunjaluk, ovaj svijet. Znači, ovaj dunjaluk ima i mimo ovoga dunjaluka nema ništa. Pa su smatrali da treba ovdje uživati, a čovjeka će uništiti vrijeme i nakon toga, znači, nema ništa. وَقَالُ مَا هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَ الدُّنْيَا نَمُوتُ وَنَحْيَا وَمَا يُحْلِكُنَا إِلَّا الدَّهَرُ. To je, kaže, samo ovaj dunjalučki život i neće naš uništiti do vrijeme. Kad te vrijeme uništi, kada umreš, nakon toga je završeno i nema, jel tako, nema više ništa. تَمَتَّعْ مِنَ الدُّنْيَا فَإِنَّكَ فَانٍ. Tako su govorili. Naslađuj se dunjalukom, ti ćeš proći. Jel tako, kao čovjek kažeš koji čini nešto što mu šteti, kaže, valja umirat, svakako ćeš umreti. Valja umirat. Misli, jel to kada umreš, tu se sve završava. Nažalost, tada tek počinje. Jer je to najkraći vremenski period u tim etapama tebe kao jedinke. Bio vjernik, bio nevjernik, bio ovakav, bio onakav. Nakon smrti tek počinje. Samo, nažalost, ljudi ne vjeruju u ono što počinje. Nego vjeruju u ono što ne vrijedi, ono što vide. Pa prodaju bezvrijedno za vrijedno, pa plate skupu cijenu, preskupu.